tako da će jedna poruka biti na korist nama, našim bolesnicima koji su na povjerenju na liječenju. Ja vas pozdravim i želim uspjeh u radu. Hvala. Sada će nas pozdraviti profesor dr. Boris Vucelić, predsjednik Nacionalnog odbora za borbu protiv virusnih hepatitisa. Ja sam mislio početi moj pozdrav zapravo sa jednom reminiscencijom na tamo rane 80. godine kada se počelo aktivno liječiti bolesnike sa hepatitisom uzrokovanim virusom i vi znate da je u to vrijeme su rezultati naše terapije bili blago rečeno skromni. U posljednjih 20-30 godina došlo je do značajnog napretka i taj napredak je zahtijevao na globalnom planu i na planu svake pojedine zemlje jedan viši stupanj organizacije zbrinjavanja bolesnika. Ono za što smo se mi uvijek zalagali je da bolesnik nije objekt, nego je subjekt koji aktivno treba sudjelovati u svom liječenju, koji treba razumjeti svoj problem i koji ima čitav niz problema u svom svakodnevnom životu i u društvenom djelovanju, koji su isto tako važni, ja bih rekao, kao i sama bolest. Mi smo okruženi predrasudama o tim bolestima, ljudi koji bole od tih bolesti imaju čitav niz egzistencijalnih problema, potpuno nepotrebni zbog toga i zato mislim da je bila potrebna široka inicijativa takozvanog civilnog društva koja bi na neki način ujedinila te napore. Nacionalni odbor za borbu protiv virusnog hepatitisa je upravo organiziran kao jedna nevladina organizacija sa ciljem da okupi ljude koji zbrinjavaju bolesnike sa virusnim hepatitisom i njegovi članovi su i gastroenterolozi, samo da pojasnim ko ne zna, gastroenterologija je subspecijalnost interne medicine i pedijatrije i unutar nje se razvije posebna struka koja se zove hepatologija, dakle koja brine o bolestima jetre. S druge strane tu su infektolozi koji se tradicionalno bave tim problemima, samo se naši interesi preklapaju ovisno o tome da li se radi o akutnoj ili kroničnoj bolesti. Tu sudjeluju epidemiolozi, tu sudjeluju transfuziolozi, laboratorijski ljudi i naravno mi smo vrlo zainteresirani da aktivno sudjeluju i pacijenti kroz svoje udruge. Ja mislim da smo mi u Hrvatskoj dosta napravili, samo odbor, Nacionalni odbor za borbu protiv virusnog hepatitisa je održao konsenzus konferenciju, mi smo publicirali konsensus statement takozvani koji je sukladan i većini konsensusa koji su u svijetu doneseni kao nekakvih vodilja o tome kako bolesnike treba liječiti. Naravno, od tog trenutka su se već stvari promijenile, budući da je medicina vrlo dinamična, pogotovo ovo područje, tako da mi moramo svako toliko mijenjati naše upute, ovisno o tome kakve se promjene događaju u terapiji. Naravno, naš prirodni neprijatelj su osiguravajuća društva, ja se naravno šalim od toga, jer mi moramo uskladiti jednu ravnotežu između sredstava koje društvo može osigurati za liječenje tih bolesnika i ono što mi želimo kao liječnici, a to je da ta terapija bude optimalna, ali ona je često puta i zahtjevna u smislu financijskog izdvajanja. Mislim da je cilj stvari da zajedno uvijek sjedimo za istim stolom i da u zajedničkom dogovoru pokušamo naći najbolje rješenja. Tu su udruge bolesnika od neizmjerne koristi, jer je zapravo postoji odnos između bolesnika i osiguravajućeg društva. Dakle, oni su partneri dok su liječnici savjetnici. I prema tome mislim da dobra organizacija zahtjeva svakako na tom planu jednu koordinaciju. Međutim, još jedna stvar koju bi ponovno na kraju naglasio, to je vrlo bitna, koju ćemo danas, ja mislim, puno razgovarati, je položaj bolesnika sa virusnim hepatitisom u društvu. Stigmatizacija koja se događa kod tih bolesti često puta, neprilike koje bolesnici imaju kod zapošljavanja, jer vi znate da je, kad mi definiramo zdravlje, da je nije to samo odsutnost bolesti ili poboljšanje bolesti, nego to je kvaliteta života. Prema tome ne samo kvaliteta života što se tiče same bolesti, nego i kvaliteta života što se tiče djelovanja u društvu. I prema tome ja sam, moram reći, vrlo sretan, u toj suradnji smo puno postigli, mi se jako dobro razumijemo i mislim da smo na tom zajedničkom poslu učinili puno toga dobrog, ali naravno nikad se ne treba s tim zadovoljiti i treba ići dalje. Ja bih pozdravio predstavnike Europske udruge, jer mislim da je u Europi civilno društvo, pogotovo u zapadnoj Europi, ispred nas, nama treba još vremena da se bolje organiziramo i sigurno da će njihovi savjeti i iskustva nam pomoći da puno bolje radimo i u budućnosti. Ja vas tim i zahvaljujem, pa ćemo kasnije u diskusijama sigurno
ići naprijed korak dalje u našoj organizaciji borbe protiv te opake bolesti. Hvala lijepo. Hvala gospodinu Vuceliću. Sada dolazi predsjednica ELPA, gospođa Nadine Pirogovski. Good morning, ladies and gentlemen. Thank you, dear Tatiana, for your kind invitation. My name is Nadine Pirogovski. I'm the president of the European Liver Patient Association, ELPA. ELPA emerged from a desire amongst European liver patient groups across Europe to share their experiences with regard to national health policies related to viral hepatitis. ELPA was formally launched in Paris on April 14, 2005, and now has 20 members from 17 countries. ELPA's aim is to promote the interest of people with liver disease by increasing awareness and prevention among healthcare professionals, policymakers, and the public at large, addressing the low profile of liver diseases compared to other disease areas, sharing experience of successful case examples as regards the management of the disease, working with professional bodies to ensure that treatment and care are aligned across Europe to the highest standards. We believe that there is a need for an European-wide approach to hepatitis C screening in order to remove barriers to screening, encourage the exchange of best practice throughout member states, to strengthen the European-wide surveillance system, and to promote wider access to treatment and care. Also to address and reduce stigma and discrimination towards hepatitis C patients. For this reason, ELPA started very successfully working at the European level in Brussels, and even if Croatia is not yet a full member of the European Union, you will become, I think, 2009 full member, and that's why it's becoming also for Croatia, it's taking a new dimension. So that's it. I wish us a very interesting meeting. Thank you. Sada će nas pozdraviti magistrica Tatjana Rejić, predsjednica Hulo Hepatos od Republike Hrvatske i potpredsjednica ELPA. Evo, i mene je pripala ta čast da sve pozdravim, dame i gospodo liječnici, dragi kolege i prijatelji, cijenjeni predstavnici institucija državne uprave. Sa iskrenim zadovoljstvom pozdravljam vas u Splitu, kako mi kažemo ovdje, najljepšem gradu na svijetu. Ujedno vam svima skupa zahvaljujem što ste se odazvali pozivu na sudjelovanju u radu ovog našeg međunarodnog skupa prevencija, dostupnost liječenja i položaj hepatitis pacijenata u zemljama članicama naše ELPA-e. Kao predsjednica prve hrvatske udruge koja se u stvari bavi ovom problematikom i kao predsjednica Saveza oboljelih od hepatitisa Republike Hrvatske, smatrala sam ne samo korisnim, nego dapače i potrebnim okupiti predstavnike Europske asocijacije udruga sa bolestima jetre, upravo ovdje u Splitu, jer je Split je donedavno bio grad sa najvećim postotkom oboljelih od hepatitisa u Republici Hrvatskoj. Dakle, kao što ste već čuli, cilj ovog međunarodnog događanja je komparativna analiza preventivnih mjera, epidemiološke situacije, dostupnosti liječenja i, što je najvažnije, društvenog položaja oboljelih od hepatitisa u državama članicama ELPA-e. Jasno mi je potpuno da skup poput ovog današnjeg ne može utvrditi definitivni smjer poželjnog kretanja u budućnosti, no ipak mislim da možemo barem otvoriti raspravu, odnosno dati koristan doprinos raspravi na tu temu, što je već započela izglasavanjem Europske deklaracije o hepatitisu C u Europskom parlamentu. Smatrala sam potrebno da čujemo i mišljenje struke, odnosno liječnika, infektologa i gastroenterologa, ali isto tako i samih oboljelih od hepatitisa, odnosno hepatitis pacijenata, koji najbolje znaju s kojim problemima se nose, na koje probleme nailaze pri pokušaju da ostvare svoje temeljno ljudsko pravo, pravo na zdravlje.
Stoga ćemo danas održati okrugli stol pod nazivom Hepatitis i predrasude, čiji sudionici će osim liječnika i samih pacijenata biti i predstavnici državnih institucija iz područja zdravstva, predstavnici različitih udruga iz neprofitnog sektora te predstavnici medija. Iskreno se nadam da će zaključci ovog okruglog stola i ovog skupa pridonijeti poboljšanju društvenog položaja nas oboljelih od hepatitisa. Ujedno se zahvaljujem svim sponzorima i donatorima iz Hrvatske i inozemstva koji su omogućili ovaj naš zajednički susret, a vama, dragi gosti, želim poticajnu radnu atmosferu i ugodan boravak u Splitu. Hvala. Hvala Tatjani, hvala svim govornicima. Najavljam sada okrugli stol Hepatitis i predrasude. Pokrovitelj je Ured za ljudska prava Vlade Republike Hrvatske.